najbolji svih vremena, to je Marko Mlinarić. Znači, to će možda biti čudno, ali meni je Mlinka nije napravio, jer on dajde, to je bilo drugčije vrijeme, nisi smio ići ono prije 27. godine. Da, zapravo. Ali je, smušaj, je bio, to je, imao sam sreću da sam s njim igrao, ono već kad je on bio na zalasku i možda nije bio na 60%. On je bio ko Messi, evo, to je tak nešto. To je tak nešto. Da, zanimljivo. Od svih, on njega je možda stavio možda broj jedan od svih igrača s koji sam ikad igrao. A da. bio je na zalasku. On je bio baš da, zanimljivo zapravo da. jer zapravo bio si jako mlad, ono da. praktički ono dijete, tineđer da. Link je tu već bio ono... Bas, on je, nije bio na 60%, ali to je nevjerojatno kako je to, šta je to, kako je to, taj trk njegov, Messi, on je bio jednostavno Messi, samo nije napravio to što je napravio Messi.